Ja nisam naučnik. Ne znam dovoljno o tome da bih vjerovao u klimatske promjene. I ne bi na to! Klimatske promjene su samo politička agenda koju gura ljevica. Svim podacima i istraživanjima o klimatskim promjenama može se manipulirati, ja im ne vjerujem. Klimatske promjene neće utjecati na mene, to se i onako ne dešava tamo gdje ja živim. Nema porasta magme, samo su počeli da snimaju više vijesti, a uvijek je bilo zemljotresa. Postoje hitniji problemi od klimatskih promjena. Ali kako možete znati da će se katastrofe povećati? Niko ne predviđa čak ni normalno vrijeme, siguran sam da nam ništa ne prijeti, tako da ništa ne treba raditi. O kakvim cikličnim katastrofama pričate? Pa oduvijek ih je bilo. Nemoj biti taj koji glupo poriče očigledno. Nema više vremena za izgovore. Porast magme dešava se širom svijeta. I ovaj proces samo postaje sve jači. Kao rezultat porasta magme dolazi do neviđenog povećanja zemljotresa. Ciklične kataklizme se dešavaju tačno svakih 12.000 godina. Čak i u najblažoj verziji prolaska trenutnog ciklusa, cijelo će čovječanstvo nestati. Razmislite samo o tome, vaš udoban porodični život, vaš posao, vaši planovi gotovi su za 6 godina. A 2036. godine će biti kraj čitavog čovječanstva. Jedino rješenje za nas kao civilizaciju je kreativno društvo. Svakoga dana volonteri kreativnog društva iz cijelog svijeta iznose istinu o pravim uzrocima budućih katastrofa. Ali trebamo tvoju pomoć. Samo zajedno možemo doprijeti do milijardi ljudi i spasiti i sebe i svoje najmilije, dok još postoji šansa. Pa pridruži se.